Lijep pozdrav, Deni. Evo, mene je zapala ta dužnost da ti se obratim i da ti objavim kako si završio svoje 10-godišnje školovanje. Malo je više to trajalo tako. Iako si jutros već saznao da si završio, ali dobro, ovo je sad ovako službeno, dok ti ja to ne objavim, to ne vrijedi. Puno mailova sam dobio od raznih ljudi koji bi se željeli tebi obratiti, koji bi htjeli reći koju utješnu riječ, pozitivnu riječ, jeli. Sada si dobrodošao na Zavod za zapošljavanje među tu elitu, pa da vidiš šta tvoji dragi prijatelji misle o tebi. Pa pogledajmo zajedno. Dragi Deni, čestitam ti od srca na ostvarenom akademskom uspjehu i želim ti puno sreće u radnom životu, a sigurna sam da je uz tvoju predanost uspjeh zagarantiran. Nadam se da ćeš uvijek raditi ono što voliš i biti okružen ljudima koji te podržavaju. A ja se već veselim cheesecake-ovima kojima ćemo slaviti tvoje radne pobjede. Hej Deni! Hej Deni! Čestitamo ti na diplomi. Dugo si studirao, to je grozno, stvarno nije u redu od tebe, roditelje mučiš, ali čestitke od nas. Nismo se mi ovako sredili za tebe, mi smo na jednom piru, ali volimo to, znaš to. Debeljak, hajde da i ti postaneš napokon magister. Živio. Ah, ja snima. Evo, ne znam jel snima, zato što sam glup, nisam išao na faks. Dragi Deni, ja sam nag, a takav sam zato što nisam išao na fakultet. I kako sam finil, evo danas prodajem svoje tijelo za sitne pare onome koga uzet hoće. A ja da si išao na fakultet, ko i ti, ne bi to morao raditi, bio bi gospodin čovjek, razumiješ, iz Imotskog. Dakle, stvarno ti od srca sve apsolutno najbolje. Ljubim te, grlim i pozdravljam. Bravo, momčino, ja sam uvijek znao da ti to možeš. Nemoj biti nag, budi mali, sređeni u odjelu vrag. Yo, mom is in the house, Deni. Sretna sam da ti mogu čestitati ne samo na diplomi, jer to je meni potpuno neupitno i sporedno. Ja s tobom živeći i družići se i gradeći prijateljstvo uopće nemam dojam da si ti tek sada diplomirao, Bože, kako si ti mlad. Hej Deni, čestitam. Želim ti da se zaposliš jednog dana u gimnaziji i da se ostvariš kao profesor. Ako u tome ne uspiješ, još uvijek postoje ona naša ideja da otvorimo slastičarnu u Bioaloj na Gornjoj Žici. Hi Deni! I was really hoping to join your party, you know that, but now my wishes were heard and there I am. I really want to congratulate you on this huge day. It's a big accomplishment. Well, nice person, a good heart, a beautiful soul, and a hard-working person that you are really deserves all the good that's coming your way, and I hope there's lots of that. My mom and Yuri also wanted me to extend their congrats to you, so here they come from all the three of us. Enjoy your party! Congratulations, Deni! Hey Deni, congrats on your masters. You're in beautiful Boston. Hej Deni, čestitam na diplomi. Sad još moram samo zgimno praviti i sve si postigao u životu. Magistre, čestitam ti na diplomi i sada je vrijeme da peš. Hej Deni, ti si svjetlo koje obasjava naše stopalice. I kako bi mladi danas rekli, you're gonna go far, kid. America, baby! Jer bebo ti si vatro met, neka tvoje cijeli svijet, neka bit ću dok ti pucaš preko ne ba. Bravo! Želimo ti puno sreće i uspjeha i da imaš puno ovako dobrih učenika kao što je Lucijan. Deska, diplomi Deni. Bilo je krajnje vrijeme, zabavi se, vidimo se brzo i potrebi zapreke. I tako, do sada, Debeljak, čestitam na diplomi i nije tako dugo trebalo, samo 7 godina, šalu na stranu. Čestitam ti stvarno i želim ti da nađeš posao koji ćeš voljeti, u kojem ćeš guštati i u kojem ćeš uživati i dati sve od sebe.
pozdrav iz Narvaške Toplice. Vrlo sam to pomoć. Priljak, sam najbolje za rođenje, a bravo za diplomu i posao. Budi sretan. Ja ti pre svega želim čestitati na onome što ti jesi. Znaš, djeluješ kao da ovaj život živiš ponekad puno duže od mene i od možda ljudi koji su još stariji i ozbiljni, zato jer imaš sve te kvalitete. Istovremeno imaš širinu i imaš ljubav. I to ima i za uvijek. Onako, put ide. Putuj po svijetu, putuj u glavi, putuj od čovjeka do čovjeka, nemoj graditi predrasude i jednostavno, znaš ono, razvali dalje. Evo, mislim da je sad pravi trenutak za snimit jedan video, ne? Ko prvo, od ove moje otečene face nakon vikenda, mislim da ti je ovo draže gledat. Dobro. A kao drugo, jedna poslovica kaže ovako. Ili imaš muda, ili ideš u školu. Mislim, u tom slučaju je sve jasno, je tako? Ok, stari, sretno i ono, već kako ide dalje. Puno keša nakon faksa i s kešom idu i žene. Zdravlja će bit, anyway, peace out. Dragi Deni, bok! Super mi je ova fora, malo sam na cesti, to valjda me čuješ. U svakom slučaju, čestitam ti na diplomi, svaka čast, baš mi je drago, valjda ću te čestitati negdje u životu, u živo. Nastojat ću u svakom slučaju, po meni ti već neke druge one životne diplome kao čovjek, apsolutno imaš, sad imaš i ovu formalnu i bravo. Deni, vjerojatno se sjećate ovoga nožića. Znači, ovo je vaš put prema diplomi. To je trajao već dugo, dugo godina, ali čestitam da ste došli do diplome, ali vidiš, s ovim nožićem, da sam ga možda prije našao, to je izgledalo puno jednostavnije, kao što vidiš, eto, već smo na kraju. Čestitam ti i nadam se da ćeš uskoro naš posao i to je to. Bravo prije. Dragi naš Deni, i nas je pripala čast da uveličamo tvoju feštu i budemo del tebe. Finil je prvi del životne štorije, a ti si bil prvi put del nas kao pilić. Vole te tvoji siti pijani za akciju Vave Kvaličani! I sad imamo još 8 sekundi, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, kreni! Dobro, nemoj sad plakati, jebate, lijep je video, ali daj malo. Dakle, prijatelji u biti su nešto najvrijednije na ovom svijetu. Ti imaš jedno i drugo i jedni drugi te jako vole. Uz potporu svoje obitelji završio si napokon jednu epizodu u svom životu. A ja, kao i svi oni drugi, želimo ti puno sreće i da završiš negdje kao predvodnik jedne od ove dvije države. Ti odaberi koju ćeš, mislim da ti ova ipak nudi svjetlju budućnost. Deni, uživaj! Da dignemo se poslije padanja, mirno spava u pjesmama. Sve što nas čini takvima, da vidimo se i bez gledanja. Bog legendo, Bog i sve. Bog! Deni, bravo! Čestitam, završio si s poslom u Meku, ali si diplomirao. Baci, Deni!